Bitcoin je pao opako, opako. Pogledajte vi kako je to plesnulo i ovo što vidite ispred. Ovo je prvi puta da se dogodilo u jednom satu da je ovoliko išao dole još od one situacije kad su izašle vijesti oko FTX-a, one strašne pogibeljne vijesti kad je sve lagano palo, kleknulo dolje i onda je sad krenulo. Panic selling, Panic buying, jedno i drugo. E, vi ste u kriptovijestima, proći ćemo sad ovdje neke teme. By the way, dobrodošli na kanal. E, napišite mi dolje u komentar da li ste vi panic buyer ili panic seller. Ja sam osobno došao u napast ovaj, u posljednja 24 sata, naravno ne da prodam nego, nego da kupim još neke, još neke kriptovalute. Kažu da je panic selling uništio više budućih milijunaša nego išta. Nevjerojatne stvari. Ljudi onako kad vide... O, prepadnu se i krenu samo agresivno prodavati da je to čudo i zato ću video otvoriti sa tom temom da ću vam jedno svoje kratko mišljenje ajme ja aj, i ova tabla a što ću kad mi je falila o, ovaj, imamo, imamo jedan zamišljeni projekt nevjerojatna stvar znači projekt ide ovako ovako pa ima neki svoj all time high rezultat i tako i sad se dogodi situacija ekipa koja je ušla u projekt recimo ovdje ili ovdje Prvo imaju fazu euforije, cijena skače gore, ludilo se događa, postoci koliko su u plusu i tako dalje. I onda ovdje kad, kad prvi put cijena padne dolje nakon nekog all time high rezultata, e tu onda već ono knedla, knedla u grlu se dogodi Pri ajme majko, da li sam možda trebao tu prodati, palo je... a ja sam u plusu, što ću, onda opet se krene malo oporavljati, pa opet padne, sad je ovdje već panika, ajme majko, stvarno sam, stvarno sam trebao tu prodati, evo sad je tu, prvi put kad skoči prodaću, uzet ću profite i tako dalje. I onda se dogodi skok i oni kažu ići će to te demu, niće gore, neću ja ipak to tu prodat. I onda se dogodi situacija kao sada na tržištu, bam, cijena onako samo padne dolje kao liftom da se spustite sa desetog kata dolje Padne dolje i ovaj kaže nisam htio tu, nisam htio tu, prodat ću tu, ovdje sam ušao, ovdje sam ušao, imam neki profit, cijena mi je skočila, ma prodat ću ja tu bolje da uzmem išta nego ništa, panic selling, oni to prodaju, a projekt nije ništa kriv, jednostavno tržište je tako, dogodilo se neke stvari na tržištu, povuklo je njega, otišlo dolje, panic selling, uzeli ljudi možda 20%, 10% profita, prođe neko vrijeme, dođe neka dobra objava iz tog projekta, cijena ode gore i on se hvata za glavu, ajme majko, što sam napravio, pa nisam trebao tu prodavati i tako dalje. Tako da kad se dogode ovakve stvari, kao što je sada ovo Bitcoin plesno dolje uh, za 1000 dolara ono u skoro sat vremena. Ovaj, mnogi drugi projekti onda ni krivi ni dužno nastradaju jer mnogi projekti prate, prate Bitcoin uh, i onda mnogi krenu prodavati. Tako da ja sam ostao hladne glave nisam prodao apsolutno ništa, čak sam nešto duplivao uh, nikakav, nikakav panic selling, uh, ali ni panic buying isto. Treba, treba kupi, kupovati strateški isto. Ne možete vi kupovati uh, uh, kad nešto padne samo zato jer je palo neki glupi projekt ima jedan moj poznanik ovdje iz grada, o, on malo analizira koji market cap, onda on radi ovako. On radi ovako, znači samo sekundu, koji market cap, sad ćemo otići na koji market cap. On sad lista te projekte i on ne gleda ni ime projekta, ništa. On gleda samo ove ovdje brojke. On kaže, aha, znači ovaj je pao uh, 11%. Ovo ovaj je pao 11%, pa meni treba samo 5% da skoči i ovaj, idem ja sad staviti 2 3000 dolara. I onda on traži te koji su puno pali, o, ovaj 18%, on uopće ne gleda da je to f, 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 file coin, on uopće ne gleda na mjesec dana, na godinu dana, gdje je bio, gdje se sad nalazi, on samo gleda na 7 dana, ako je palo 18%, sad ću ja 2-3 dolara staviti, 5-6% neka skoči, ja prodajem i meni dobro i tražim prvi sljedeći, znači, može ti to proći jednom, može proći dva puta, može proći pet puta, međutim, poginut ćeš čovječe, to se tako... To se tako ne radi. To se tako ne radi. Idemo mi dalje u, u, sljedeće kripto novosti. Napišite mi dolje u komentarima. Uvijek ste prigovarali. Nema komentara zaključan. Eto vam, komentirajte što god želite. Što više, rekao je Grand Cardone. Ako želiš uspjeti u ovom svijetu, get some haters. Nabavi neke hejtere. Hejteri mi rade najbolji marketing već tri godine. Tako da, ajmo komentari. Uglavnom, što ima novoga u kripto svijetu, osim ovih stvarčica, osim ovih vijesti, uh, ima zanimljiva stvar. Top tri zemlje ovo je dobro. Top 3 zemlje u kojima se mogu kupiti kripto uh, koje kriptovalute. Top 3 zemlje u, u kojima je najviše stanova u ponudi u najviše stanova u ponudi koji se mogu platiti u kriptovalutama. Evo ga, trenutno u Španjolskoj imate 289 uh, vila, kuća, stanova, konoba, uh, bilo čega nekretnina koje se prodaju. U Tajlandu 227 i u Portugalu 130. Tako da ako imate nešto viška nešto viška love Par milijončića u kriptu uh, ne želite da vam, da vam propadaju, jer mislite da je ta vaša kriptovaluta došla do nekog vrhunca. Pa onda prodajte, evo kupite u Portugalu neki, neki ljepi stančić, Portugal je onako uh, free zona, ja mislim još uvijek nećemo uzeti ni puno, ni puno poreza. Pročite super u Portugalu, ovaj, a mi idemo dalje malo do, do Amerike. Mamo malo na ozbiljnije teme, malo na ozbiljnije teme, nećemo se, nećemo se previše, previše opuštati. Uh, Brian Armstrong koji je stvorio inače Coinbase kaže da politika u Americi prema kriptovalutama nije dobra za Ameriku da ljudi koji vode Ameriku da su slijepci on je spomenuo desetke milijuna Amerikanaca koji prate tu situaciju, on kaže da sam ja htio raditi nešto protiv sustava, otvorio bi ja Coinbase firmu u nekoj drugoj zemlji na nekom drugom devičanskom otočju, maknuo bi sve to iz Amerike i opet bi poslovao u Americi kao i mnogi drugi, međutim, htio sam poštovati sve ono što je Amerika radi, sve ono što je Amerika je, ispoštovali smo sve, regulirali ste nas, na burzi smo i tako dalje, što još želite od nas, znači, što još želite, radite loše stvari, kripto zajednica, kripto svijet, kripto niko neće zaustaviti Robert Radić u drugim zemljama svijeta, Amerika će izgubiti jednu veliku priliku i onda je opet malo bocnuo, bocnuo vladović u Americi, kaže desetci milijuna ljudi koji su u kriptu imaju pravo glasa, pazite da vam se ovo ne odbije od glavu na sljedećim izborima. Kad smo već kod uh, Kod tih e, mjenjačnica mjenjašnica, ka kad smo već spomenuli Coinbase, štete ne, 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 spomenuti Binance na koji se vrši takav udar, e, opet, znači, udar svih udara, znači, po ko zna koji put. Ovo je postalo ovo što udaraju po Binanceu, ko ono kad kažu ovaj, Bitcoin is dead, Bitcoin je uvijek mrtav, onda se uvijek oporavi onda opet bude još jači. Tako i Binance i baš zato CZ je i danas rekao što nas više napadaju, mi smo sve jači. Ali, ako pratite imalo ovaj kanal, ako pratite imalo kriptovalute i neke druge youtubere i neke druge medije i neke druge ljude iz ovog svijeta, svi će vam reći uopće zašto bi vas uopće bilo briga za njihove ratove, za ratove menjašnica, ko koga napada. Onog trenutka kad vi sklonite svoje kriptovalute na vaš wallet, vi ste mirni i jednostavno ne zanima vas. Kad smo već spomenuli wallet, Jack Dorsey je najavio brutalno, brutalno veliku stvar. E sad ovako, Jack Dorsi on je u kompaniji Block, to već znate ako pratite ovu priču, Jack Dorsey je stvorio Twitter, izašao iz Twittera, prodao dionice, bla i tako dalje. Jack Dorsey je već napravio to, to da, da ne ponavljamo već treći put u sedam dana, nećemo se sad s tim baviti, to da je na Twitteru sve spremno implementirano, samo treba Elon Musk odobriti da krene uh, davanje manče tipa tringeta u Bitcoinu. Međutim, Jack Dorsey i njegova kompanija Block rade jednu drugu stvar i ovo je po meni mega vijest, mega vijest i tako dalje. Ako vi mislite da je ovo dobra vijest... Dajte jedan like ispod ovog videa, puno ćete pomoći u razvoju ovog kanala. Jack Dorsey boravi jako puno u Africi e, posljednje e, dvije godine. Afrika je kontinent u kojem vi imate zemalja, da ni sami niste svjesni da imaju 100 miliona, 120 milijuna stanovnika, 50 milijuna, 90 milijuna. Afrika je nevjerojatno velika. Jack Dorsey kaže da oni razvijaju volet, njegova kompanija, blok, da razvija volet koji će u kripto svijet u kratkom vremenu dovesti 100 milijuna novih korisnika. Samo njihov let kaže 100 milijuna korisnika. I onda mi se opet vraćamo na početak moram se vratiti na ovo. Mi se onda opet vraćamo na to da se mi moramo boriti sa razmišljanjima i razbijati svoju glavu sa ovakvim stvarima kad bitcoin padne, kad bitcoin skoči neke kratke stvari i mi se brinemo, ajme majko da li je ovo kraj. Znači, cijena padne dolje, mi se mislimo da li je ovo kraj, a onda s druge strane vidimo vijest samo jedna kompanija razvija novčanik i njihov cilj je 100 milijuna ljudi. I onda se mislite, zašto bi 100 milijuna ljudi napravilo novčanik za kripto? Zato jer vi živite u Zagrebu, u Beogradu, u Ljubljani, u Sarajevu, u Podgorici, nemam ja pojma, pojma gdje u Splitu i vama nije pojemljivo da postoje ljudi u svijetu koji nemaju nikakav novčanik koji nemaju račun u banci koji, nemaju, koji u životu nisu vidjeli karticu kako kartica od banke izgleda koji, koji nemaju doticaja sa financijama i oni će tim ljudima ponuditi upravo to i zato ova brojka od 100 milijuna ljudi Evo, palite screen shat, zapišite ovaj datum, navite si na mobitelu Budilicu da vam zazvoni za četiri godine na mobitelu da vas podsjeti 3.3.2026.27. 2026. 27. Da li je Jack Dorsi uspio? Ja vjerujem da je taj dan kad provjerite da ćete vidjeti da su dobili 100 miliona ljudi u kripto. Jer ovo su nevjerojatne stvari što se rade. Što sam još ovdje spremio za vas? A, ovo je brutalica. Ovo vam je brutalna vijest. Bitcoin da li ste vi nekad pomislili da ste dobar trader, ono, idem ja longati, idem ja shortati i tako dalje. E sad ovo kad je, kad je Bitcoin, kad je Bitcoin pao, pomelo je. Pomelo je mnoge koji su longali, pomelo je mnoge koji su mislili da oni znaju gdje će ići i tako dalje. I zato s vama želim podijeliti ovo ovdje. Pogledajte ovo, pogledajte ovo. Samo u ovome ovdje trenutku, samo u ovom trenutku, u ovih sat vremena, 62 milijuna i 504 tisuće dolara lagano. Auč! Vi mislite da je ovo za Ljudi, boj, ovo su ozbiljne stvari. Ovo su ozbiljne stvari nikakva longanja, nikakva šortanja ako niste spremni. Ja ne tradam, ja ne tradam, to već znate. Ako još niste pogledali moj video zašto ja ne tradam, svakako pogledajte taj video i bit će vam sve jasno. Ako još niste, učlanite se u kanal za još više sadržaja, otlu, otlučajte se ovdje cijeli sadržaj. Nabavite se volec, sklonite kriptovalute na sigurno i mi se vidimo uskoro u idućem videu. Pozdrav!